Pronađene dvije mrtve osobe i jedna teško ozlijeđena. Muškarac ubio punicu, ranio ženu pa presudio sebi pred očima policije. Ozlijeđena osoba prevezena je u bjelovarsku bolnicu. U obiteljskoj kući nađene su mrtve dvije osobe, muškarac i žena, dok je jedna žena nađena s teškim tjelesnim ozljedama, mogla nam je potvrditi Maja Barbir Grubić, glasnogovornica policije bjelovarsko-bilogorske. Policijski očevid u obiteljskoj kući u radničkom naselju u Bjelovaru tek je počeo i tek se trebaju ustanoviti okolnosti događaja o kojem je policija dobila dojavu jutros u 10 sati. Prema neslužbenim informacijama muškarac u dobi od 50 godina usmrtio je svoju punicu, teško ozlijedio svoju suprugu, a potom počinio suicid. Sve to navodno je počinio hladnim oružjem, iako je policija, kako doznajemo, u kući našla i vatreno oružje. Za jednim članom obitelji, sinom supružnika, potraga je u tijeku. Supružnici su živjeli u toj kući s majkom žene koja je teško ozlijeđena.